Općinski odbor Saveza za bolju budućnost SBB Visoko na čelu sa predsjednikom Vahidom Ramićem, a u saradnji sa Udruženjem građana Omladinska romska inicijativa Budi mi prijatelj Visoko, u subotu su organizovali podjelu novogodišnjih paketića. U sali gradskog kina Visoko za 300 djece romske populacije, pored podjele paketića, upriličena je prigodna priredba, druženje i fotografisanje sa Djeda Mrazom. Ove godine smo odlučili da preko Udruženja građana Budi mi prijatelj iz Viskog okupimo veliki broj djece romske populacije i da ih obradujemo povodom novogodišnjih praznika. Zaista me raduje činjenica da smo danas obradovali oko 300 djece, a sa ciljem da i oni na poseban način osjete radost novogodišnjih praznika. Naravno, svoj doprinos i nesebičnu pomoć dali su članovi općinskog odbora Visoko i zajedničkim snagama prikupljena su sredstva za kupovinu slatkiša. Obezbijedili smo i salu gradskog kina kako bi djeca uz prikladan zabavni program i paketiće imali priliku da se zabave i slikaju sa Dedom Mrazom. Općinski odbor Visoko će i u narednom periodu biti uključen u ovakva i slična dešavanja. Pružat ćemo sigurnu podršku i pomoć u skladu sa svojim mogućnostima, jer mi jesmo uvijek uz narod, odnosno uz građane općine Visoko. Skupili smo sredstva, ali nekako najveći dio sredstava nam je, pošto sam ja dala ideju i općinskom odboru SBB stranke za ovu inicijativu, tako da su ove godine oni nekako spasili paketiće, tako mogu da kažem, jer jesu, mi smo skupili samo određeni dio, kao što sam već naglasila, znači pored općinskog odbora SBB-a, tu su nam donatori općina Visoko, tu nam je donatori i Vispak, Poliklinika Intermedis Kaknja i SEM Group, isto tako, koji su jednim dijelom dali donaciju da kupimo određeni broj paketića. I ovom prilikom želim da im se zahvalim i mi naravno nastavljamo našu tradiciju kako ove godine, pa tako ćemo ako Bog da i budućih godina. Ono što smo pripremili jeste 300 paketića za djecu uzrasta od jedne godine dana do 12 godina. I ja se nadam da ćemo danas ovim novogodišnjim programom koji su naši volonteri omogućili da usrećimo dječicu. Onda možete dobiti paketiće. Bravo!